Važnost razvoja Splitske klinike za onkologiju i radioterapiju za kvalitetno liječenje većeg dijela stanovništva Južne Hrvatske prepoznata je na najvišoj razini te sredstvima europskih fondova završena izgradnja nove dnevne bolnice i poliklinike za onkologiju KBC-a Split koje djeluju u sklopu klinike. Što smo mi ovdje napravili, preuzeli smo odgovornost. I 1972. dragi ministre i uzvanici napravili ovu instituciju kao Županijska liga protiv raka. 2008. je adaptirali, a sad se zahvaljujemo do neba ministru koji je prepoznao potrebe ove institucije južnohrvatske onkologije te investirao 6,6 miliona kuna u novo izgrađenu dnevnu bolnicu i polikliniku na koju možemo biti ponosni. Ovo nije samo južna hrvatska onkologija. Splitska onkologija je nadišla južnu Hrvatsku, a o tome će govoriti, doveo sam i dva eksperta, vodeća čovjeka iz hrvatske medicine. Sa mnom su došli profesor Pleština i profesor Ćorušić, koji će govoriti o programu, što se radi, što se sprema, jer rak je veliko zlo našeg naroda i svi zajedno moramo na tome raditi puno, a ova dnevna bolnica bit će samo jedan mali kamenčić u tome mozaiku. Ovaj projekt financiralo je Ministarstvo zdravstva sa 6,6 milijuna kuna. U učinjenim radovima napravio se ogroman iskorak, te su stvoreni optimalni uvjeti za kvalitetan rad. Ovako jedna vrijedna, suvremena i korisna ustanova koju danas otvaramo napravljena je zahvaljujući radu svih nas ovdje nazočnih, a osobito moram zahvaliti i pohvaliti tim Klinike za onkologiju i profesora Vrdoljaka osobno. Svaki onkološki bolesnik, zahvaljujući ovakvoj klinici, ovakvim ljudima, ovakvom pristupu, ovakvom ulaganju, gospodine ministre i gospodine ravnatelju, ima pravo i ima mogućnost raditi u potpunosti svoj posao. KBC Split, kojim gravitira ne 500 tisuća stanovnika, gotovo milijon stanovnika gravitira ovom KBC-u i on uistinu mora postati perjanica zdravstvenog sustava u Republici Hrvatskoj. I hvala vam, gospodine ministre, na uloženom trudu u posljednjih godinu dana što se tiče zdravstvenog segmenta. Terapiju u dnevnoj bolnici dnevno prima 80 pacijenata, a stručnjaci tvrde kako će najmodernije uređena dnevna bolnica sa 20 novih ležajeva uz dosadašnjih 10 pokriti potrebe za onkološkim liječenjem u sljedećih 20 do 30 godina. Usvojen je već peti proračun koji se donosi u gradonačelničkom mandatu sisačke gradonačelnice Kristine Ikić-Baniček. Proračun grada Siska za 2019. iznosi 287 milijuna kuna i po riječima gradonačelnice najlakše je sastavljen do sada. Jer nam je, nakon što sam pogledala večernje vijesti jučer, nenadani poklon od 3,3 milijuna kuna upao u krilo. Naime, ja sam u svom prijedlogu proračuna koji je i poslan vijećnicima predvidjela 3,3 milijuna kuna za udžbenike za sve osnovnoškolce. I tada je politička trgovina ili što već dovela do toga da je ipak Republika Hrvatska i vlada prepoznala da je to njihova obaveza i da će platiti udžbenike za sve osnovnoškolce. Stoga će se u idućoj godini moći realizirati neki od 269 amandmana Siščana koji su predloženi putem aplikacije Moj gradski proračun, koji je pregledalo više od 7000 građana Siska. Od kapitalnih projekata istaknula bi izgradnju sportske dvorane na Zelenom brijegu, koja će se graditi kroz 2019. i 2020. i rješavanje dugogodišnjeg problema nove knjižnice. Dakle, Narodna knjižnica i čitaonica će dobiti ući u novi objekt multifunkcionalni, za to ćemo staviti i amandmane u razvojne projekte. Razvojne projekte ćemo povećati i zbog dokumentacije za interpretacijski centar arheološke baštine Segestika Siscija. A budući da su i ove godine građani bili jako osjetljivi na sredstva za vjerske zajednice i braniteljske udruge, ponovno ću amandmanom ih smanjiti kao i prošle godine temeljem njihovog zahtjeva, ta sredstva preusmjeriti za programe udruga koje rade sa djecom sa teškoćama u razvoju. Značajna promjena nabolje u 2019. vezana je i uz naknade za novorođenu djecu, koja je do sada iznosila 2000 kuna, a od 2019. će iznositi 3000 kuna. Ono što bi dakle valjalo još reći, da su, budući da su jako građani bili osjetljivi na prehranu, dakle i na standarde prehrane u osnovnoj školi i na produženi boravak, svojim amandmanom sam uvela i novu stavku koja se zove unapređenje standarda vrtičkih i osnovnoškolskih kuhinja, koja će iznositi 200 000 kuna, tako da dodatno još možemo kupiti dodatnu opremu i naprijediti
način na koji se naši mališani u vrtićima ili u školama prehranjuju. Iduće godine nastavljena će biti i ulaganje u cestovnu infrastrukturu. Ona će u 2019. U mnogome ovisiti o Sisku 2, dakle projektu sufinanciranom od Hrvatskih voda i Europske unije. Dakle, sada se izrađuje dokumentacija, a sami radovi koji će biti teški negdje 350 miliona kuna već kreću sljedeće godine, tako da sve one prometnice recimo na sjevernom dijelu Zelenog brijega koji sada nemaju vodu i odvodnju ćemo riješiti kroz Sisak 2 i onda konačno riješiti i asfalt na njima, jer nije bilo smisla dakle raditi, asfaltirati prometnice koje nemaju osnovnu infrastrukturu. Osim toga, riješit ćemo i dugogodišnji problem Lonjske, gdje se još uvijek imovinsko-pravni odnosi nisu riješili. Proračun grada Siska za 2019. usvojen je sa 14 glasova za i 7 protiv. Splitsko-dalmatinska županija upravlja 1/3 pojasa pomorskog dobra države, a koncesijska odobrenja su u nadležnosti lokalnih samouprava. Nažalost, primjera zlouporabe koncesijskih odobrenja, za što je najslikovitiji primjer splitski Žnjan, ima previše. Želimo današnjim sastankom, ali i prezentacijom, da koncesije i koncesijsko odobrenje budu usklađeni i da na pravila važe za sve jednaka na području cijele naše Splitsko-dalmatinske županije. Župan je jednom prilikom rekao da ćemo istjerati na čistac sve što se tiče pomorskog dobra. Ja naravno i molim ovdje i ovim putem i razumijevanje, to su procesi koji nekad znaju potrat kako bi bili svi u nekakvim zakonskim rokovima i zakonskim okvirima, ali ono što je činjenica, idemo, krenuli smo u tom smjeru i žestoko ćemo nastaviti do kraja. Važno je lokalnu praksu uskladiti sa nacionalnim propisima te unaprijediti suradnju s Ministarstvom mora, prometa i infrastrukture. Na cijeloj obali ima samo 5 inspektora, za dalmatinsku obalu samo 1 i to bi se trebalo promijeniti. Mogućnost kontrole imaju i građevinska inspekcija, znači za nekakvu gradnju na pomorskom dobru, redari gradski za neke stvari. Moramo biti svjesni toga da u principu većina tih stvari se događa proljeće, ljeto, kad je kapetanija najopterećenija. Gradovi Supetar i Omiš imaju mnogo problema oko koncesijskog neposluha. Supetar je bio među prvima koji je uopće zatražio da se koncesije daju na upravljanje lokalnim samoupravama. U prošlosti smo zaista imali dosta problema što se tiče pomorskog dobra, nelegalnog nasipavanja obale i devastiranja pomorskog dobra. Iako smo zadovoljni s ovim pomacima što je županija napravila i ovim novim pravilnikom. Jedna koncesija je postupak oduzimanja, to će biti na sljedećoj županijskoj skupštini, tako da reda mora biti, reda se mora, moramo svi držati. Gorući problem je i prebacivanje odgovornosti. Kad se kršenje na terenu detektira, redovito slijede natezanja u čijoj je što nadležnosti. U datom trenutku uopće ne znate ko je nadležan za šta, da li Lučka kapetanija, da je Ministarstvo pomorstva, svak prebacuje odgovornost s jedan na drugoga. Nažalost, imate više ingerencija, više nadzora koje vrše inspekcije na pomorskom dobru, danas su oni svi tu, to nam je drago, tako da će svoje ovlasti objasniti jedinicama lokalne samouprave. Splitsko-dalmatinska županija je od 2015. udvostručila prihode od koncesija i naknada za upotrebu dobra, te nastavlja s uvođenjem reda. Budući da nema inspekcijske ovlasti za monitoring i izricanje kazni, za djelatnike samouprava organizirane su i radionice, te im je predloženo usvajanje pravilnika za red na plažama pod koncesijom. Tražeći odgovore na pitanja koja nisu dobili na jučerašnjoj sjednici Odbora za kontrolu, zastupnici su opet ostali praznih ruku. Imovina grada koliko planiramo uprihodovati? Oko 150 milijuna kuna. Kolika je vrijednost imovine grada iz koje imamo prihod od 150 milijuna? Pa ona je u bilanci imovine preko milijardu kuna. Mi ostvarujemo samo milijardu. Dobro, ne znam točno, to je bila u bilanci. Koliko iznosi vrijednost imovine grada nije jedino što prva financijašica grada ne zna. I odgovor na pitanje zašto su planirani prihodi od poreza na dohodak u 2019. 15% veći od izvršenja u 2017. nije zadovoljilo oporbu. 18. je potpuno drugačija, tu ostvarujemo pomak. Slijedom toga 17. je bilo izrazito negativna jer je došlo do tog da se porez na dohodak promijenio. No, međutim, u 18. je ipak došlo do povećanja masa plaća. Da li je tu sad riječ o povećanju plaća ili većem broju zaposlenih, to ne mogu razlučiti jedno i drugo. No, međutim, 18. pokazuje pozitivne pomake. I mi smo 19. planirali na bazi 2018. godine i zato je ona ista. Plan 2019. u odnosu na izvršenje 2017. godine.
Objasnili ste 27 miliona 12. mjesecom, onim koji je, koji je. Oblasnili ste 26 miliona sada, a dio ostalih 500 miliona. I 50 miliona. I 50 miliona. Recimo da ste objasnili 100. Ali ja vas molim da nama objasnite 600. Složivši se kako je najbolje da se nejasnoće oko ovog pitanja razriješe u pisanom obliku, rasprava je završena te su članovi odbora glasali o prijedlogu proračuna za iduću godinu, s rezultatom koji na sjednicama odbora ususret zasjedanju skupštine postaje uobičajen, još jednim odbijanjem. Krapinsko-zagorska županija već dugi niz godina ima aktivan SOS telefon i savjetovalište za žene koje su žrtve nasilja. Jako je važno napomenuti da u Krapinsko-zagorskoj županiji isto tako intenzivno već neko vrijeme razmišljamo i radimo na organiziranju ili skloništa za žrtve nasilja ili organiziranog stanovanja. Ja se nadam da će uskoro u 2019. godini biti zaista i vidljive neke aktivnosti koje ćemo po tom pitanju poduzeti i da žrtve nasilja u našoj županiji zaista imaju potpunu uslugu koju one to zaslužuju. U Krapinsko-zagorskoj županiji se svake godine povodom Međunarodnog dana borbe protiv nasilja prema ženama organiziraju razna događanja. U skladu sa time, SOS telefon Krapinsko-zagorske županije u suradnji sa županijom Krapinsko-zagorskom i povjerenstvom za ravnopravnost spolova svake godine organizira monitoring protokola, znači zapravo pozovemo sve obveznike protokola o postupanju u slučaju nasilja obitelji, nasilja nad ženama, znači sve institucije na jedan okrugli stol u kojem zapravo vidimo kakvo je stanje bilo u protekloj godini. Uz SOS telefon i savjetovalište za žene žrtve nasilja provode se još neke aktivnosti prema suzbijanju obiteljskog nasilja. Dakle, mi radimo isto tako i na osvještavanju zajednice o problemu nasilja, te pokušavamo znači osvijestiti da je nasilje sve prisutno i da bi trebalo stvarno se boriti protiv nasilja i radimo na osnaživanju žena, znači da se izbore i da izađu iz tog nekog začaranog kruga. Krapinsko-zagorska županija trenutno nema sigurnu kuću, iako je za njom velika potreba. Kako bi se dobila potrebna znanja, pozvana je udruga Korak iz Karlovca. Mi smo danas pozvani ispred ženske grupe Karlovac Korak kako bi kolegicama podijelili primjere dobre prakse, budući da Korak već 20 godina djeluje kao udruga koja se bavi promocijom ženskih prava, ljudskih dječjih prava i radi na pitanjima nasilja u obitelji, a u sklopu našeg redovitog rada već 15 godina djeluje sklonište za žene i djecu žrtve nasilja. Nasilje u obitelji je sve prisutan problem u društvu. Kako bi se takvo nasilje što više preveniralo, potrebno je uključiti što veći broj institucija i ustanova koje se bave tim područjem. Već dugi niz godina knjižnica Solinu pred blagdansko vrijeme organizira kreativnu radionicu Moj lipi anđele, namijenjenu djeci osnovnoškolskog uzrasta. Dakle, radi se o radionici na kojoj će djeca izrađivati prigodne blagdanske, odnosno sada još uvijek predblagdanske ukrase. To je jedna radionica koju mi imamo svake godine u predblagdansko vrijeme. Vodi naša vanjska suradnica Sanja Matas, diplomirana defektologinja. Radi se o izradi božićnih ukrasa u obliku anđela. Ove godine djeca će anđele izrađivati od šiški. To neće biti ono glavne, a ostalo će se koristiti materijali za radionice, od filca, vune, boja, opet akrilnih boja, onda nekakvih još dodatnih materijala. Djeca se uvijek rado odazivaju ovakvim radionicama, a to potvrđuje činjenica da je prva radionica zakazana za ovu subotu već popunjena. Djeca uvijek rado dođu na te radionice, to bude uvijek stvarno veselo, razigrano i ponesu nešto korisno odavdje i naprave i za nas ovdje da možemo mi ukrasiti svoj prostor, tako da bude stvarno lijepo i svaki put bude dosta kreativno, bude dosta i nereda poslije, ali to nećemo zamjeriti, ipak su u pitanju djeca. Grupa u 10 sati je već popunjena, stoga smo odmah oformili i drugu grupu u 11.30 i ona je otvorena, znači ima još dosta mjesta u njoj. U Gradskoj knjižnici Solin kreativne radionice za djecu održavaju se vrlo često, bilo da se bliže neki blagdani ili se radi o nekim prigodama. Od Božića, Uskrsa, Valentinova, pa onda imamo preko ljeta nekoliko radionica za mjesec hrvatske knjige, za noć knjige. Znači, potaklo nas je to što djeca se jako rado
odazivaju na te radionice, rade nešto svojim rukama, nešto novo, nešto lijepo, ponesu kući sa sobom, neka i nastave nešto slično raditi doma, prenose na svoje prijatelje i kolege. Tako da pokazalo se stvarno da su radionice interesantne i djeci, a i nama kad ih organiziramo bude stvarno nekakvih lijepih ukrasa koje onda mi kasnije izložimo u knjižnici, tako da bude korisno i za njih i za nas. Božićni ukrasi u obliku anđela izrađivat će se 1. prosinca u Solinskoj knjižnici u 10 sati i 11 sati i 30 minuta. Srčana aritmija je bolest od kojih obolijevaju ljudi svih životnih dobi, te zbog svoje raširenosti, ozbiljnosti posljedica zanemarivanja i troškova zbrinjavanja predstavljaju veliki javnozdravstveni problem. Pacijenti se najčešće susreću s fibrilacijom atrija, koje uz rano otkrivanje i učinkovito liječenje srčanih atrija nisu opasne. Najčešći oblik aritmije su fibrilacija atrija, od koje u Hrvatskoj boluje oko 40.000 ljudi. Ovo je tjedan svjesnosti o važnosti fibrilacije atrija kao jedne od najvažnijih aritmija u kardiologiji. Fibrilacija atrija je i najčešća aritmija zbog koje bolesnik dolazi kardiologu i mi znamo da je ona povezana i sa lošijom kvalitetom života i sa povećanom smrtnošću. Prema tome, riječ je o čestoj bolesti. Fibrilacija atrija se često otkriva tijekom rutinskih medicinskih pregleda, jer brojne osobe nemaju izražene simptome. Ono što je tipično za fibrilaciju atrija najčešće jest to da imamo fenomen takozvane apsolutne aritmije. Dakle, nema nikakve pravilnosti u srčanom radu. Srčana akcija je potpuno kaotična. Nema nikakvog obrasca po kojem je naš puls manje više pravilan, nego on potpuno nepravilan. I to je glavni način kako otkriti fibrilaciju atrija. Josip Hozmec oboli od fibrilacije atrija. Rekao nam je kako je bolest otkrio. Pa znači, u početku nisam ni znao da se radi o aritmiji. Ona je otkrivena manje više slučajno na sistematskom pregledu. Pokušao sam različite metode liječenja, znači prvo liječenje lijekovima, nakon toga rađena elektrokonverzija, međutim nijedna od tih metoda nije me zapravo izliječila. U svom liječenju odlučio je primijeniti metodu ablacije, a riječ je suvremenom standardu liječenju aritmije. U međuvremenu sam saznao da postoji ta metoda ablacije koja je donekle revolucionarna, međutim ona se nije bila opće poznata. Znači, pokušao sam u početku tu ablaciju. Postoji rizični čimbenici koji djeluju na fibrilaciju atrija. To su primjerice neliječena arterijska hipertenzija kao najvažniji čimbenik rizika koja mijenja strukturu i funkciju srca, pa tako i pretkljetki iz kojih potječe fibrilacija atrija, pa zatim neki drugi rizični čimbenici kao što je pretjerano pušenje, prekomjerno uzimanje alkohola, droga, kave, i slično. Kao i sve bolesti, ona se najčešće javlja u starijoj dobi, ali postoje i mladi bolesnici koji oboljevaju od fibrilacije atrija. Ono što možete napraviti za sebe je posjetiti liječnika i napraviti pregled kako bi na vrijeme otkrili bolujete li od ove bolesti. Pri samom su kraju pripreme za početak božićne čarolije u Čazmi, rečeno je na predstavljanju ovogodišnje čazmanske adventske manifestacije. Kako se moglo čuti, posjetitelji će moći uživati u raznim događanjima od 6. prosinca pa sve do sredine siječnja iduće godine. Naša turistička zajednica isto je aktivna u smislu animiranja ugostitelja i gostiteljske ponude u gradu, da ona bude još kvalitetnija i bolja, da imamo sve u znaku Božića, kićenje grada je krenulo i tu smo negdje evo pri kraju, naša naselja i evo, po tome smo poznati po kićenju parkova. Pa i ove godine je Salaj okitio naše parkove. Grad Čazma ove godine dobio i pomoć u organizaciji božićne manifestacije. U samoj ponudi u gradu Čazmi sudjelovat će i naše udruge koje rado uvijek evo, nastupaju kad su neke teme važne za grad. Pa i ovog puta na Božiću u Čazmi imat ćemo doček nove godine za male i velike. Biće tu puno predstava, puno znači zabavnog i glazbenog programa za djecu. Biće tu vatreni show, face painting i znači puno toga znači za naše najmanje.
U sve to, znači, svaki dan imamo i ugostiteljsku ponudu hrane i pića. Imat ćemo, znači, i adventski obrtnički sajam nedjeljom na Gradskom trgu koji je organizacija udruženja obrtnika Čazma. Zbog očekivanog velikog broja posjetitelja, u Čazmi će se u narednom razdoblju organizirati i posebna regulacija prometa. Tu mi kao grad aktivno učestvujemo, nabavili smo signalizaciju, državna je prometnica, pa sve to treba na neki način, evo, uglazbiti i temeljem iskustava koje smo imali prošle godine i ranije godina, ja vjerujem da će prometna rješenja biti kvalitetna, da nećemo imati prometne čepove. Kao i proteklih godina, tako će i ove, najmlađim posjetitelji moći sudjelovati u radionicama u sklopu Čelfograda. Koji će biti vikendima od 15 do 19 sati svake subote i nedjelje uz puno kreativnih radionica za djecu predškolskog i školskog uzrasta uz kostimirane vilenjake naše Čelfove koji će biti, znači, u zgradi na Gradskom trgu pored klizališta. Upravo klizalište novitet je u blagdanskoj ponudi grada Čazme. Površina je 200 četvornih metara, a bit će smještena na glavnom gradskom trgu i raditi svaki dan od 6. prosinca do 13. siječnja sljedeće godine. Praktično, aktivno, zajedno, interdisciplinarno ili PAZI projekt potiče i razvija društveno korisno učenje i razvijanje kompetencija kroz građanski angažman, točnije angažman studenata ili, drugim riječima, da studenti rade nešto za opće dobro zajednica, ali istovremeno stječu određena znanja koja su u korelaciji sa kurikulumom određenih nastavnih predmeta ili stručne prakse i sl. Cilj tog našeg natječaja koji je isprogramiran je bilo povezivanje visoko obrazovnih institucija sa organizacijama civilnog društva i izuzetno nam je zapravo drago što se jako puno projekata kvalitetnih prijavilo. Mi smo ugovorili ukupno 27 projekata. Kroz ovakav rad studenti dobivaju ECTS bodove. Projekti su počeli u 3. mjesecu, a do danas su ostvarena 2 projekta. I napravili su 2 projekta. Jedan projekt je razvoj mobilne aplikacije, odnosno web stranice koja prikazuje na koji način je organizirano odvojeno prikupljanje otpada na sveučilišnom kampusu, tako da danas svi koji žele odvojeno prikupljati mogu putem te web stranice vidjeti gdje je to moguće na sveučilišnom kampusu. Bilo je vrlo zanimljivo, poučno, naučila sam puno toga, radili smo u timskom radu. Projekt je sam trajao od 4. mjeseca do sredine kraja 9. otprilike. Tu su nam pomagali naši profesori i mentori iz Udruge Sunce. Također nam je priznato od strane fakulteta koliko smo odradili radnih sati, toliko smo dobili ECTS bodova. Projekt je financiran iz EU fondova, a partneri projekta su 4 splitska fakulteta. Među njima je i ekonomski, koji s Udrugom Sunce surađuje na projektima već 4 godine. 4 generacije studenata su kroz to prošle i odaziv studenata, iskustva koje pratimo kroz studentske ankete i slično su izuzetno, izuzetno dobre. PAZI projekt ide dalje, tek su na pola puta. Poziv za studente je otvoren i premda je ideja zadržati se na turizmu kao velikom izazovu našeg grada, tema može biti bilo što. Važno je kod ovog društveno korisnog učenja omogućiti studentima da osmisle svoje vlastite ideje i tako da smo dosta otvoreni u tom smislu šta će studenti raditi. Sve 3 strane, fakulteti, studenti i OCD-ovi, imaju dobrobiti od ovog modela. Projekt se financira u okviru operativnog programa Učinkoviti ljudski potencijali, a ukupan iznos projekta je oko 1.270.000 kuna.